otkrit ćemo najveću tajnu vetskog vajšnavizma, šikšaštaku. Vajšnavizam je vetska duhovna tradicija koja vodi duše nazad Bogu, kući, u duhovni svijet. Tajna je otkrivena u 8 stihova uputa koji se nazivaju šikšaštaka, a nalaze se zapisani u knjizi zvanoj Četanja Čaritamrita i to u zadnjem poglavlju te knjige koja se naziva Antya Lila, poglavlje broj 20. Stihove je izgovorio osobno gospodin Šri Krišna Četanja Mahaprabhu kako bi poučio bakte, osobe koje prakticiraju bhakti jogu, i kako bi sam kušao njihov nektar. Šri Krišna Četanja je osobno sam Krišna koji je kao Božja inkarnacija sišao u obliku svog bakte u današnjoj Kali Jugi. I jedino preko njega moguć je krajnji uspjeh u dostizanju najviše Božje planete Goloke, koja je konačno, dinamično, duhovno, ekstatično, devocijsko utočište duša. Šri Četanja je poznat u spisima kao zlatni avatar i zapravo je izvor svih drugih Božjih inkarnacija. Šikšaštaka je suština knjige Četanja Čaritamrite, koja je osnovni standard za proučavanje najuzvišenije filozofije o odnosu svevišnjeg gospodina i pojedinačne duše, te vrlo posebnog života Šri Četanje Mahaprabhua, koji se pojavio prije otprilike 500 godina na području današnje Indije. U kruni vetske književnosti Šrimad Bhagavatamu, 11. pjevanje 5. poglavlje stih 32, kaže se da će osoba u Kali Jugi, koja ima duhovnu inteligenciju, slijediti primjer inkarnacije Boga koja stalno pjeva Krišnino ime. Pjevanjem Krišnog imena, osobna duša dostiže zaštitu i utočište lotosolikih stopala Krišne. Budi dobru sreću, oslobađa se svih neželjenih navika i budi valove ljubavi prema gospodinu. Ljubav prema gospodinu je jedina prava religija u svijetu. To naravno uključuje i ljubav prema njegovim djelićima i česticama, odnosno živim bićima, dušama. Pjevanje svetog imena Krišne, koje je osobno donio i darovao sam Šri Krišna Četanja Mahaprabhu, je lijek za sve bolesti. Oni koji to ne uspijevaju razumjeti, ponavljaju rođenje u ovom svijetu i smatra se da imaju siromašno znanje. Gospodin Šri Krišna Četanja Mahaprabhu donio je Sankitan Jagiju. Sankitan se može prevesti kao zajedničko, glasno, kongregacijsko, javno pjevanje svetog imena. Jagja je žrtvovanje, odnosno uključivanje u djelatnosti takvog pjevanja svetog imena s punom vjerom. Prije izgovaranja šikšaštake, gospodin Četanja govori svojim povjerljivim baktama u velikom veselju da je pjevanje svetog imena najviše moguće sredstvo spašavanja osoba u današnjem dobu Kali. Slijede stihovi šikšaštake, slobodno prevedeni prema prijevodu Šri Šrimad A.C. Bhaktivedanta Swami Śrīla Prabhupadinog prijevoda riječ po riječ. Prvi stih šikšaštake. Četodarpanam arđanam, bhava maha davagni nirvapanam, Shreya Kairava Chandrika Vitaranam, Vidya Vadu Jivanam, Ananda Budi Vadanam, Pratipadam, Purnamrita Svadanam, Sarvatma Snapanam, Param Vijayate Shri Krishna Sankirtanam. Čišćenje ogledala srca, gašenje plamena šumskog požara materijalne egzistencije, širenje mjesečine bijelog lotosa dobre sreće, mekoća znanja suštine života, narastući ocean blaženstva, kušanje punog nektara na svakom koraku, transcendentalno kupanje svih duša, neka pobjedi takvo zajedničko pjevanje Krišinog svetog imena s punom vjerom. Sljedeći drugi stih otkriva najveći problem uvjetovane duše, nezainteresiranost i lijenost za pjevanje svetih imena gospodina, ali i također, slušajući značenje drugog stiha, osoba može zaboraviti svu nesreću i žalost. Drugi stih šikšaštake glasi ovako. Namnam akari bahudha nidža sarva shaktis, tatrarpita niyamita smaranena kalaha, etadriši tava kripa bhagavan mamapi, durdaivam idrišam i hađani nanuragaha. Sve vrste moći manifestirao si u svojim imenima. U sjećanju na njih nema ograničenja u bilo kojem trenutku. Unatoč toj tvojoj velikoj milosti, o moj gospodine, na nesreću ne rađa mi se privlačnost prema tome, jer radim uvrede. U trećem stihu gospodin Četanja je u razgovoru najavio svojim baktama Svarupa Damodara Gosvamiju i Ramananda Raju da će otkriti tajnu, odnosno način pjevanja svetog imena, kojim se vrlo lako probudi nečija uspomena ljubav prema Krišni.
Pomoću ove najveće tajne možemo se nositi s najvećim problemom uvjetovanih duša, a to je da ne osjećaju privlačnost prema uzimanju ovog lijeka pjevanja svetog imena. 3. stih Šikšaštake glasi: Trinat api suničena, taror iva sahišnuna, amanina manadena kirtanija sadahari. Treba biti niži od zgažene trave na ulici, tolerantan poput drveta, odavati poštovanje svima bez nadimanja od lažnog ponosa i uvijek pjevati sveto ime Gospodina. U 4. stihu govori se o čistoći srca od prolaznih želja i unutarnjeg stava prilikom napredovanja iskrene, zrele duše. 4. stih Šikšaštake glasi: Nadanam nađanam na sundarim, kavitam vajagat iša kamaje, mama janmani janmanišvare, bhavatat bhaktir ahaitu kitvaji. O gospodaru svemira, ne želim lijepe žene, sljedbenike, bogatstvo, niti opjevani plodonosni rad. Neka te s ljubavlju, nemotivirano služim život za životom. U 5. stihu osoba u svojoj poniznosti razumije bespomoćan položaj duše i smatra se beznačajnom, a moli za milost i utočište Gospodina, te želi na nju uzvratiti služenjem s ljubavlju i poštovanjem kao jedino rješenje života. Služenje se smatra uzvišenijim, važnijim i većim nektarom od čak osobnog druženja sa Svevišnjim. 5. stih Šikšaštake glasi: Ainanda tanuđa kinkaram, patita mam višame bhavam budhau, kripaja tava pada pankadža, stita duli sadrišam vičintaja. O moj gospodine Krišna, sin Nande Maharađa, pali sam sluga u strašnom oceanu neznanja zbog plodonosnih djela. Ljubazno razmotri svojom bezuzročnom milošću da budem poput čestice prašine na tvojim lotosolikim stopalima služeći te. U nastavku gospodin Četanja moli da bude sposoban pjevati sveta imena, pa tako i Hare Krišna Maha mantru u ekstatičnoj ljubavi. 6. stih Šikšaštake glasi: Najanam galat ashrudharaja, vadanam gadgada rudhaja gira, pulakaire ničitam vapu kada, tava nama grahane bhavišjati. Kada će mi potoci suza teći iz očiju, usta drhtati i gušiti se u riječima, tijelo prekriti ježenjem kože, dok pjevam tvoja imena u transcendentalnoj sreći. Idući 7. stih opisuje simptome ekstatične transcendentalne ljubavi prema Krišni i intenzivnog, uzvišenog osjećaja odvojenosti od njega. 7. stih Šikšaštake glasi: Yugaitam nimesena čakšuša pravrišaitam, šunjajitam džagat sarvam govinda virahename. Trenutak se čini kao veliko tisućljeće. Suze padaju iz očiju poput kišnih potoka. Cijeli svijet izgleda prazan. Od moje odvojenosti od gospodina Govinde Krišne. Poput Šrimati Radharani, gospodin Četanja je izgovorio i posljednji 8. stih. 8. stih Šikšaštake glasi: Ašlišljava pada ratam pinaštu mam, adaršanan marma hatam karotu va, yadha tatha va vidadhatu lampato, mat prana nadhastu sa eva naparaha. Zagrli li me s velikim zadovoljstvom, ili pusti da padnem na njegova lotosolika stopala, ili mi slomi srce postojeći nevidljiv, ili bude kao razvratnik s drugima, ostaje on jedini gospodar mog života i nitko drugi. Tako smo pročitali 8 stihova Šikšaštake. Opisuje se da je Bhakti jogiju najvažnija Krišnina sreća. Čak ako to za tog Bhaktu znači neko uznemirenje, on to uznemirenje prihvaća kao blagoslov i nektar. Za Bhaktu je najvažnije služiti Krišnu i tako mu pružiti zadovoljstvo. Navedeni stihovi su namijenjeni ljudima za proučavanje, a i kušao ih je i primijenio i sam gospodin Četanja. Postoji zaključak i blagoslov svega navedenog, a to je: ako netko dnevno sluša ili recitira 8 stihova Šikšaštake, svaki dan će povećavati devociju, odnosno predanost i ljubav prema Krišni. U Četanja Čaritamriti autor preporuča dodatnu literaturu o životu i dijelu Šri Krišna Četanje Mahaprabhua. Vrindavan Das Thakur je prvi opisao zabave gospodina Četanje u Četanja Mangali, odnosno danas poznato kao Četanja Bhagavati. Hvala na današnjem slušanju ove poruke.